Ajde, da svi snimite, da vidimo ko smije objaviti. Niko. Ko želi objaviti? Nije, ovo je baš tema velika. Mi smijemo, mi nemamo glavu. Dobro. Nije. Dobro. Dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam. Dakle, iako je ovo jedan bremeni dan, imamo povjerenstvo o sprječavanju sukoba interesa, imamo državno odvjetništvo, ali danas je bila prigoda otvoriti jednu veliku temu o kojoj, nažalost, mnogi mediji nisu smjeli pisati. Govorim to, nisu smjeli pisati jer dvojica ljudi koji su sa mnom, koji su vijećnici u općini Baško Polje, su imali kontakte s mnogim novinarima, priča bi se napisala, mogu oni reći, a onda bi bila zaustavljena. Radi se, dakle, o pogodovanju, o mogućem kriminalu i o krađi iz naših mirovinskih fondova, čime su oštećeni naši umirovljenici i svi mi za negdje oko 2 milijarde kuna. Dakle, ovo je veća pljačka od one u INA-i. Detaljno će obrazložiti, dakle, vijećnici cijelu situaciju. Ono što želim reći, u ovu veliku aferu upleten je savjetnik i bliski suradnik AP-a, Mate Granić, upletena je siva eminencija DORH-a, Mladen Bajić, jer imamo ovdje, i to ćete dobiti na uvid nakon presice, službenu zabilježbu u općini Baško Polje, gdje načelnik Joško Roščić optužuje, dakle, ne daje ovo u javnost, nego optužuje Matu Granića i Mladena Bajića za pritisak na njega vezano uz nezakonite aktivnosti. Kaže, osobno mi se obratio Mate Granić vezano za njegov razgovor s Mladenom Bajićem, gdje se od mene tražilo da neke stvari napravim mimo zakona i prostornog plana uređenja općine Baška Voda. Dakle, jasno je da ova zabilježba koja stoji nije nigdje puštena u javnost, stoji u općini Baška Voda, služi kako bi se ta ekipa koja je sudjelovala u cijelom ovom pothvatu nekako držala i ucjenjivala međusobno. I možda je ovo razlog zašto državno odvjetništvo ne djeluje po ovom pitanju. Molim vas da pozorno slušate vijećnike iz općine Baška Voda koji će iznijeti detalje. Ne znam ko će prvi, šti Josipe ili... Sve jedno može. Može. Predstavi se, molim. Evo, dobar dan. Ja sam nezavisni vijećnik Josip Topalović iz Baške Vode. Evo, ovu aferu koju je najavio kolega Grmoja, mi je isto nazivamo mega aferom. Međutim, mi smo na toj aferi radili već prije godinu dana, mnogi mediji su dobili od nas informaciju o toj aferi, ali međutim nisu je htjeli objaviti. Imamo za to i dokaze i tako, osim RTL-a koji je napravio jednu fantastičnu emisiju, niko drugi nije htio to objaviti. Evo čemu se ovdje radi. Unutar općine Baška Voda nalazi se turističko naselje Baško Polje. Proteže se otprilike na nekih 300.000 kvadrata od mora do magistrale. I u biti to je u opisu općine Baška Voda turističko naselje koje ima ogromnu vrijednost. I znači, to zemljište su kupili ekipa koja je povezana sa PPD-om. Kronologija u biti kupovine Baškog Polja je krenila otprilike neke 2019. godine. Država u mandatu ministra Marića je prodavala taj kompleks Baško Polje i da bi se odlučili za prodaju mirovinskim fondovima, to jest Jadran Crikvenici. To je firma koja se bavi sa, kako se kaže, hotelska kuća koja... I ona se javila na taj natječaj, međutim, danas su vlasnici toga Baškog Polja postali ekipa koja je povezana sa PPD-om. Oni su po iznimno niskoj cijeni kupili taj kompleks. Načelnik Joško Roščić pogoduje im prostorno-planskom dokumentacijom. 2017. godine, dok je taj kompleks bio u vlasništvu države,
Joško Roščić donosi prostorni plan gdje sjeverni dio toga Baškog polja proglašava negrađevnim dijelom, što je svima dole bilo čudno zašto se taj kompleks koji je uvijek bio u T1 zoni odjedanput dobar dio nekih 30-40 tisuća kvadrata vraća u negrađevnu zonu. Tada je država pisala dopis općini da traži da se to vrati u građevnu zonu kao što je bilo dotad, jer se na taj način smanjiva vrijednost zemljišta. Međutim, načelnik Joško Roščić tada odgovara državi, to jest firmi državnoj koja vodi to Baško polje, da će to tako ostati, da se to proglašava negrađevnim zemljištem. 3 godine kasnije, kad su privatnici kupili to Baško polje, taj isti sjeverni dio, načelnik općine Joško Roščić, kroz novo donošenje prostornog plana, proglašava ponovo građevnom zonom. Na taj način u biti od same općine, države, prodaje desio se veliki kriminal, jer toliko iznimno vrijedno zemljište na 300 tisuća kvadrata sa hotelima, kampom, prodano je na kraju mirovinskim fondovima za neku mizernu cijenu od nekih 20 i nešto miliona eura, da bi isti ti mirovinski fondovi rasparcelizirali to Baško polje i dvijema novonastalim firmama u vlasništvu Pave Vujnovca, Josipa Jurčevića, Damira Spudića, Zorana Gopca i ostalih, prodali po 15 eura po kvadratu zemljište uz more. Znači po 15 eura po kvadratu. Vi sami znate da na Makarskoj rivijeri, u Dalmaciji, na moru, vrijednost zemljišta se kreće od 300, 500 do 1000 eura. Šta znači da je ta ekipa došla u posjed, u vlasništvo toga iznimno vrijednog kompleksa po cijeni za određene dijelove 15 eura, neke dijelove 100 eura, i tako da je, što je rekao kolega Grmoja, na taj način oštećen proračun Republike Hrvatske, naše od mirovine, jer sigurno da je transparentna tu bila prodaja, taj kompleks bi se možda prodao za nekih 300 miliona, 500 miliona eura. Na kraju smo to vrijedno zemljište izgubili, prodalo se po toj mizernoj cijeni i danas načelnik općine Baška Voda na sve moguće načine želi progurati novi prostorni plan vezano za Baško polje, da bi pogodovao tim pojedincima koji su za neku, rekao sam vam, vrlo malu, nikakvu cijenu, došli do vrlo vrijednog zemljišta. Otprilike, eto, to je moj dio, evo, prepustio bi kolegi Matejasu da reći. Poštovanje, Matejas Josipović, općinski i županijski vijećnik sa kolegom Mirom sa županije. Ja sam ovu temu pokušava gurat, međutim, nalazimo na blokadu medija, pogotovo privatni Hanza medija, Slobodna, Jutarnji, nedodirljivo, naprave se tekstovi i onda vlasnica zovne urednika ne da pričati o tom. Ovdje je poanta ova. Koliko vam je poznato, onaj famozni ružni, moramo ga nazvati, hotel u Postirama, onaj mega hotel, on je kupljen od Jadran Crkvenice hotela, od mirovinskih fondova PBZ Croatia, jer ste plavi, znači od naših penzija donijeli su stratešku odluku da za naše penzije ona kašeta, kako mi danas zovemo, da je vrhunska investicija. Kupili su je od te gospode za 47,1 milijon eura. Na toj transakciji su zaradili cirka 24 milijona eura. Na istom upravnom vijeću mirovinskih fondova, tu je sad poanta, oni donose odluku da je strateški Baško polje nekvalitetno i donose odluku da im ga prodaju ovoj istoj ekipi kojoj su od njih otkupili ovaj hotel i prodaju cijeli kompleks od 260 tisuća kvadrata Baškog polja građevinskog te zone. Mi smo u županiji pogodovali, jer je isto HDZ na vlasti u županiji, jedina smo županija koja je planski skinula oznake T1, T2 i T3. To su vam zaštićeni brojevi, ajmo ih reći, koji ograničavaju tu zonu da se grade samo hoteli. Županija Splitsko-dalmatinska je sada izmjenama prostornog plana prije par mjeseci donijela odluku da su sve turističke zone na Splitsko-dalmatinskoj županiji te zone u kojima se mogu raditi urbane vile i apartmani. Znači, ova ekipa povezana
u tu zajedničku, uvijek su isti ljudi. Ima preko 40 firmi koji su oni osnovali i uvijek kad se uđe u trgovačkom društvu vidi se njih šest istih. Znači, sada oni rade projekat za 400 trokatnica sa bazenima na tom području koji je bio predviđen za hotele i ekstra hotele. Ako uzmete prosječnu cijenu da je 600 eura, to je brat bratu, bez infrastrukture, to je opremljeno građevinsko, to je jedan grad, to je Nova Baška Voda, ljudi moji, znači sa svom infrastrukturom i ona je u radu, nije to ko Kupari loše, nego to je vrijedno zemljište koje donosi novac i sada. Znači, Joško Roščić, 30 godina. Ovi Turčinovići, oni Zuline, ovo ono. Ljudi i mediji misle da na malim sredinama nema kriminala. Veći je kriminal u malim sredinama, to su milijarde. Milijarde, ali to prolazi ispod radara. Znači, 120 kaznenih prijava taj gospodin ima. Već 30 godina. Devastacija pomorskog dobra, nasipanja, bez nijedan objekat u općini Baška Voda. Možete li to vi zamisliti da jedan dužnosnik Republike Hrvatske, načelnik je dužnosnik, u 30 godina nijedan infrastrukturni objekt nije napravio sa građevinskom dozvolom. Direktno pogodu, ovdje govorimo 1,5 eura pronevjere za ovoga načelnika i pogodova prijatelju da mu je nešto namistio posao. Dole je sve namišljeno i dole nema građevinskih dozvola, kakvi natječaj, to se radi, nasipa se nerazvrstane ceste. Znači, ljudima uzima vama kuću, vam uknjiži da je nerazvrstana cesta i uzme vam kuću, dvorište od kuće i to prolazi i nikoga ne dira. Mi smo jučer bili u USKOK-u, primili su nas zamjenica ravnateljice USKOK-a i ovo, istražne suradnje. Ja ću umriti 50 mi je godina, istražne ranje 30 godina. Pa najglupiji državni odvjetnik, najgluplja pravnica kada uzme jedan od inih predmeta, je lako dokazivo da je to sve kazneno djelo. Kako ga niko ne dira? Da li je to zato što iz općine Baška, da vas posjetim, Mate Granić, Goran Granić, Ivo Josipović, bivši predsjednik, ministar graditeljstva Jure Radić, to su sve ljudi iz Baške Vode, iz malog mista koje je dalo velike političare. Da li je on i dan danas s njima, da li ga Bajić štiti ili državno odvjetništvo, ali kad vidimo da ljude hapse za 5.000 kuna, a ovdje su milijarde, postavlja se pitanje i zato smo se ovdje okupili da pokušamo da se o tomu priča. Jednostavno mi 3 godine ne možemo doći da se to nešto napravi. Ja? Dakle, samo ću, Miro će, jer Miro i ja imamo, na sudu smo zbog ovog slučaja. Dakle, PPD nas je obojicu tužio za novčane iznose, nešto će se i Miro obratiti oko ove teme, ali samo da pokušam sumirati. Mirovinski fondovi kupuju od ove ekipe povezane s PPD-om hotel u Postirama za dvostruko veću cijenu. I taj novac koji su zaradili na hotelu, na toj kašeti, kako ju je gospodin nazvao u Postirama, dakle ta ekipa povezana s PPD-om, s tim novcem kupuju od mirovinskih fondova koji su bili u vlasništvu vrijednog zemljišta u Baškom Polju, s tim novcem, s tom zaradom kupuju od mirovinskih fondova, a mirovinski fondovi su donijeli obe odluke, i da se kupi ta kašeta u Postirama, a onda da oni s tim novcem koji su zaradili kupe nešto što je bilo u vašem vlasništvu, u vlasništvu svih umirovljenika u Hrvatskoj. To su naše mirovine, dakle, za smiješne cifre od 15 eura vrijedno zemljište uz more. Dakle, samo da shvatite razmjere ove krađe u kojima su sudjelovali mirovinski fondovi, gdje očito se događa pod pokroviteljstvom DORH-a i gdje je upletena ekipa koja je, znamo, nastala na kojem kapitalu. I onda se nama priča o tome tko su ruski igrači u Hrvatskoj. Miro, izvolite. O ovome smo govorili, o ovoj pljački stoljeća, smo govorili u Saboru. Imamo i prijave i na sudu smo, ali uglavnom bitno je ponoviti da su vlasnici Hrvatske, PPD i ta grupacija koja se financira na ruskim kapitalom, da su i vlasnici ovoga zemljišta i ove pljačke od 2 milijarde kuna pod pokroviteljstvom onih koje oni sponzoriraju,
a to je HDZ. To je vrlo bitno ponoviti. 2 milijarde kuna, 30 hektara, najlipše zemlje na svitu, uz more. I ta pljačka od 2 milijarde je data vlasnicima, koji su vlasnici, ovdje, a to se, evo, ponavlja, neka sam na sudu. PPD, sponzori HDZ-a, koji je predsjednik Andrej Plenković, gdje je umješan njegov savjetnik Mate Granić, gdje je umješano državno odvjetništvo, kako bi opljačkalo hrvatski narod, a sve pod pokroviteljstvom ruskog kapitala. I to je vrlo bitno ponavljati. I nadam se će mediji ovo objaviti. Ovo je okupacija Hrvatske. Ovo je pljačka Hrvatske pod pokroviteljstvom, ponavljam opet, AP-a, njegovog savjetnika, državnog odvjetnika, mecene i gazde državnog odvjetništva Bajića. I ovo je nezaustavljivo pljačkanje Hrvatske, poglavito kad govorimo o našoj obali. Zato hvala hrabrim gradskim vijećnicima, mom kolegi županijskom vijećniku, koji se usudio ovo kazati, a nadam se i molim vas medije, objavite ovo. Svi okupatori, od Turaka, koji su prošli od 715. kad je bio napad na Sinj, do danas, manje su opljačkali Hrvatsku nego što radi sada ekipa predvođena Andrejom Plenkovićom pod kroviteljstvom ruskog kapitala i PPD-a. Evo, ja ću samo kratko za kraj. Dakle, ovo je samo kap u moru svega onoga što svi mi koji, dakle, živimo, mogu slobodno apostrofirati 10. izbornu jedinicu, dakle, Splitsko-dalmatinsku i Dubrovačko-neretvansku. Dakle, ovo je kap u moru svega onoga što dole postoji. Na koncu, ne postoji pedalj u ovoj državi u kojoj su HDZ i SDP jedno tijelo. Najbolji pokazatelj zato je Lučka uprava Split, dakle, gdje ne diraju kadrove jedni drugima. Ako na sve ovo, dakle, dodamo načine na koji funkcioniraju županije gdje nitko drugi ne može primirisati, osim, dakle, vladajuće stranke HDZ-a, stvari nam postanu sasvim jasne. Pitanje je samo kad će se dogoditi domino efekt. Dakle, domino efekt da kad padne jedan, će se dogoditi kolaps. Drugo pitanje koje nitko ne povlači, dakle, je politička trgovina koja je više nego očigledna u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Dakle, ako krenete od nekadašnjega HGS-a, pa onda preko Domovinskog pokreta, ako krenete da je politika, dakle, ona koja u Splitsko-dalmatinskoj županiji smjenjuje prosvjetne inspektore, imenuje prosvjetne inspektore, ako krenete od raznoraznih zapošljavanja po školskim ustanovama, sasvim jasno vam postane iz kojeg razloga, dakle, nitko ne može primirisati. Razvržilo je se sve i pitanje je dana, a evo, mi se nadamo da će to biti što prije, dakle, da ta prva domina u cijelom tom nizu padne. Tek tada će biti trke.